Jedna od najznačajnijih i najdugovječnijih kulturnih manifestacija na ovim prostorima, Šimićevi susreti, započeli su sinoć misom zadušnicom za Antuna Branka i Stanislava Šimića u Župnoj crkvi u Drinovcima. 61. susreti završavaju u petak svečanom akademijom. Drinovci, maleno selo pokraj Gruda, iznjedrilo je dvojicu najznačajnijih književnika ovih prostora. Stoga i manifestacija Šimićevi susreti, koja je uvijek prilika za susret s drinovačkim pjesnicima, koji nerijetko svoju inspiraciju pronalaze upravo u svom sumještaninu Antunu Branku. Anton Branko Šimić mora biti svakome pjesniku inspiracija i ne može biti pjesnik, a da ga Antun ne nadahne. Antun je kao jedan eliksir, kratak, jezgrovit i duhovan. Taj jezik kojim on piše, to je kao jezik djeteta, ali on govori o bitnome. Bitne se stvari izražavaju jednostavnim riječima. U sklopu Šimićevih susreta otvorena je izložba umjetničkih djela s prve likovne kolonije u Gorici Zvonko Bušić-Tajk, 32-godišnji uznički san o slobodnoj domovini Hrvatskoj. Izložba sa kolonije našega viteza, heroja, uznika Zvonke Bušića. Mi smo se osjećali sa njegovim životom, ponosni smo na sve što je učinio za svoj hrvatski narod i mi smo večeras odlučili sa prve kolonije jednu izložbu 20 radova, nadam se da se to nastavi. Šimićevi susreti bit će upriličeni i u Mostaru, ali i u Peć Mlinima, gdje će se održati svečana akademija u čast Antunu Branku i Stanislavu Šimiću, čime će završiti ova najstarija manifestacija u ovom dijelu Hercegovine.